Silvia Njegovac, kuća za odmor Njegovac. Ti ćeš samo uzeti niz potpuno. Bravo! Sedam je moraš to ne zadužni. Oni znamo da je lako na zemlje što ližem na moru. Domaćinu puno uspjeha u njegovoj poslovnoj aktivnosti, u poduzetničkoj viziji. Mislim da je ovo stvarno jedan prekrasan objekt i vjerujem da će biti sigurno tijekom velikog dijela godine pun. Želim da i drugima poručimo da ne možemo svi raditi u gradovima, općinama, županijama, neko se mora baviti poduzetništvom, poduzetništvo treba cijeniti, treba ga njegovati, treba mu stvarati uvjete i upravo zato će grad pod pomoći ove investicije. Da li se to isplati ili ne isplati, pitanje je. Dakle, meni je to pitanje uopće nije postavljeno kao pitanje, nego to je čisto sigurno. Dakle, mi s ovih $1 milijun kuna ulažemo definitivno i potpomažemo investicije od barem 5 do 6 milijuna kuna koje su uložene, a vrlo vjerojatno je to i puno, puno više. Dakle, ljudima treba ih motivirati, treba poslati jaku poruku da se poduzetništvom treba baviti, a uloga grada, uloga nas načelnika i gradonačelnika, zajedno dakle sa općinama, je da stvaramo uvjete kako bi ljudi neometano se mogli baviti onim što oni žele, svojim vizije, kako svoje vizije pretočiti u konkretna djela. Naši domaći proizvodi što je grad Bjelovar napravio, pomogao je oformiti jednu zadrugu koja opskrbljuje sve škole i sve vrtiće sa domaćom lokalnom bilogorskom hranom. Dakle, ta jedna jabuka, kruška, mrkva, salata ili bilo koje drugo voće, povrće i prehrambeni proizvod nalazi se u našim školama i vrtićima i naša djeca u Bjelovaru sigurno jedu domaću hranu koja je zdrava i zdravstveno ispravna i sigurno bolja od one koja je uvozna. Na taj način potiče se lokalna poljoprivreda. Nažalost, poljoprivreda danas u Republici Hrvatskoj je na niskim granama. Ja se ne bi čudio za par godina da djeca misle da je krava ljubičasta. Nažalost, istina je. Zato ovakve projekte trebamo poticati i ovo je dobar spoj kontinentalnog turizma gdje ćemo jasno poručiti turistima da u Bjelovaru ima sadržaja, na našoj Bilogori ima sadržaja, ovakve kuće sa bazenima i kada gosti dođu da će moći jesti domaće i lokalno. Evo, hvala svima još jedanput. Sa svih 30 malih iznajmljivača koji će se odlučili su se baviti turizmom. Naime, jedan dio njih se je bavio, ali gotovo polovica, odnosno točno polovica, 15 njih prvi kontakt ima upravo sa turizmom kroz ovaj oblik iznajmljivanja, bavljenja seoskim gospodarstvom, seoskim. Ovaj projekt ima dvostruku ulogu, prva je da pomognemo razvoju turizma, a druga je da potaknemo i da se ljudi počnu baviti poduzetništvom, da počnu stvarati, ali naravno i da naš grad, naša turistička zajednica ima dodatne kapacitete kojih definitivno nedostaje, jer Bilogora ima svoje neograničene mogućnosti, neograničene i ljepote i mogućnost razvijanja kontinentalnog turizma. 4 godine praktički duplali proračun, a nikome nije jasno kako. Dakle, trebamo stalno izazivati, trebamo podršku davati gospodarstvenicima, trebamo davati malim poduzetnicima, ne možemo svi raditi u ministarstvima, županijama i gradovima, neko se mora baviti poduzetništvom, ali to poduzetništvo onda moraš stvoriti uvjete da se on može tako time i baviti. Da li će to biti turizam, da li će to biti iznajmljivanje soba, nama je tako sve jedno. Na kraju krajeva taj novac se kroz godine opet vraća kroz određene, rekao bih, takse koje se daju prema turističkoj zajednici, dakle manje će grad novaca morati davati prema turističkoj zajednici. Zvana kontinentalni turizam. Znamo da to nikako nije lako, pogotovo ne u županiji kao što je Bjelovarsko-bilogorska. Ali ono što svakako mi imamo za ponuditi je lijepa priroda. Sve ovo su dodatni sadržaji koji itekako mogu zadržati turiste, ali moramo im ponuditi u konačnici kvalitetan gotovi proizvod. A to je od luksuznih kuća za odmor do nekakvih tematskih staza i ono na čemu moramo raditi. A zapravo to je problem cijele Hrvatske, to je naša ta demografska loša slika sela i mislim da će svakako bavljenje turizmom kao nekakvom dodatnom djelatnošću, osim zadržati ljude na selu, stvoriti im nekakav dodatan prihod i opstanak hrvatskih sela, odnosno naših bjelogorskih sela. Prije jednu godinu dana smo mi to počeli, sad je od 2 mjeseca smo se registrirali i sad se kao punimo. Zašto ste se odlučili baviti turizmom? Jeste li već imali goste i tko su ti ljudi odakle dolaze? Zašto smo se odlučili? Evo, to je puno pitanje. Puno mene što pitaju i kažu zašto Plavnice, zašto Bjelovar, pa zašto ne? I probati, evo, vidimo ovdje što se dešava na tome i nismo imali još ovoga turiste, mada smo mi popunjeni maltene za ljeto. A kime? Pa, znači, Nizozemska, Danci.